poklonjenom konju ne gleda se u zube i svaka pomoć je dobrodošla, kazao je predsjednik Domovinskog pokreta Ivan Penava, ali istaknuo kako sa svakim paketom mjera sve teže živimo. Inflacija nas melje, a sve to rezultat je problema koji se godinama ne rješavaju. Jučer smo govorili baš u nadbiskupiji malo o dijelu te tematike. To je sad na naplatu vam dolazi izostanak i nestanak domaće proizvodnje kada bi sa svojom proizvodnjom ipak bili puno manje ovisni ili neovisni o međunarodnim trendovima, kad bi mogli sa svojim proizvođačima lokalno i proizvoditi jeftinije, ali i biti puno otporniji na ovakve stresove. Nažalost, tu se godinama radilo sve suprotno tome, uništavalo se domaću proizvodnju kako u poljoprivredi, tako u industriji. I sada smo zapravo u jednom začaranom krugu gdje vlada objektivno ni ne može ništa. Znači, oni jedino što mogu je na temelju ogromnog i među Europi najvećeg poreznog opterećenja izvlačiti novce svima nama, a onda nam kao to spuštati kroz ovakve mjere.